Boga, jedan je od onih Isusovih najmanjih siromaha. Živio je u biskupiji Vora, Portugal, preziran od ljudi, ličnim patnjama od tog svatkog se otklanjanja i tako nam je pokazao primjer koji trebamo slijediti. Još kao dječak njegovao je u svom poniznom srcu duboku pobožnost prema presvetoj djevici.
U mlade dobi krenuo je u rat, jer je silno želio osjetiti slobodu koju nudi ovaj svijet. No veoma brzo se uvelike razočarao. Idem donijeti nam nešto hrane. Nemoj, opasno je. Daleko je. Možeš li mi posuditi kobilu? Jesi li ti lud? Ne brini se. Brzo ću se vratiti s punim košarama. Ma daj mu kad te traži. Kad je prevalio oko pola milje, konj je odjednom prepoznao mjesta gdje se obično zadržavao i počeo bjesomučno juriti pravcu u svoje zemlje. Majko Božja, smiluj mi se. Oprosti mi. Oprosti što te nisam slušao, što sam te ostavio. Tako mi je žao. Znam da sam tražio svoju slavu. Ne daj mi, Majko. Spasi me od mojih neprijatelja. Majko, Majko, učini čudo. Zagovori me kod svog sina, jer jedini on može me izvući iz ove nevolje. Majko, izmoli čudo i služit ću ti do kraja života.
god vam rekne, učinite. Napunite posude vodom. Zagrabite sada i nosite ravnatelju stola. Tako sve do svoje 46. godine Bog Ivana drži uz vojna poslužstva, vojnika i pastira, pripremajući ga za jedini važan posao, redovništvo. Ivane, ne bi li bilo bolje da hraniš njegove siromahe Isusa Krista nego životinje na pašnjacima? Bože, daj da to mogu jednog dana činiti. No moralo je proći više od 20 godina dok se Isusu nije stigalo pozvati ga u Granadu. I tu je na Marijin zagovor jednog teškog grešnika odlučio učiniti pokajnikom i velikim svecem. Ne, patnja nije cilj nego put. Put koji nas vodi u nebo. Ona nas liječi, čini plemenicima,
Suobliče našem spasitelju. Ko ne uzme svoju patnju, ne može biti Isusov učenik. Ko ne ostavi sve radi Isusa, neće sačuvati svoj život. Odlučimo dati grijehe, to posljednje što trebaš ostaviti i poslušaj njegov ljubežljivi glas koji te moli. Daj mi svoje grijehe. Smiluj mi se, Bože, smiluj mi se. Mario, moli za mene, smiluj mi se. Oprosti grijehe moje, smiluj mi se, Mario. Luđa, obseduti, potpuno je izgubio razum. Čuvajte se, luđaka! Luđak, čuvajte se! Smiluj mi se. Oni će baštiti zemlju. Blago gladnima i žednima pravednosti, oni će se nasititi. Blago milosrdnima, oni će zadobiti milosrđe. Blago čistima srca, oni će Boga gledati. Blago mirotvorcima, jer oni će se sinovima Božjim zvati. Blago progonjenima zbog pravednosti, njihovo je kraljevstvo nebesko. Blago vama, kada zbog mene pogrde i prognaju i svo zlo slažu protiv vas. Radujte se i kričite. Velika je plaća vaša na nebesima. Pa progonili su tako i proroke prije vas.
Ivan od Boga bio je čovjek bolni, ljubitelj križa Kristova, podsmijeh svima radi spasenja ljudskog. Jednog petka na dan muke našega spasitelja uputi se Ivan u javnu kuću, ne bi li pošto poto neke spasio. Sestra moja, prelijepa moja prijateljica, reci mi, što te je dovelo do ovoga? Evo, uzmi koliko god treba, i više nego što ti daju drugi. Samo te molim da me saslušaš. Htio bih ti reći nešto o onome koji te tako ljubi, koji je umro za te. Ja sam toliko griješio. Oče, ako je moguće, neka me moj djelo čaša. Ali nikako ja hoću, nego kako ti želiš. Beskrajni napori u službi siromaha iscrpili su milosrdno srce Ivana, doveli ga do smrtne postelje i kad je osjetio da je došao njegov čas odlaska, kleknuo je na pod i zavirio križ. Isuse, u tvoje ruke predajem sebe. Tada se zbilo nešto čudesno. Ostalo je njegovo tijelo oko 4 sata uspravno na koljenima i u tom položaju ostao do danas, da nazočni nisu u svojoj nepromišljenosti mislili da ga ne smiju pustiti da se ukoči ako ga žele obući. Stoga su ga ispružili kako bi ga obukli i tako zvali i izbrisali tragove onog čudesnog klečećeg stava.
Isus, pribijen na drvu križa, uzeo je grijehe svijeta i tako nas spasio od vječne propasti.
u ime svih nas iz Marine Legije. Evo, mi smo iz Petrinje, danas nas je 30-ak ovdje. Zahvaljujemo vam na pozivu i vjerujem, evo ja osobno i mnogi od nas su puno kroz pripremu ove predstave naučili od svetomilnog Boga. Tako da nam hvala. Evo, mi od 2011. godine na poticaj i uz vodstvo vjeroučitelja i člana zajednice Vlade Sučica pripremamo ovakve prikaze o Isusovom rođenju za Božić i Pasiju u Uskrsu. Bili smo i u Zagrebu, Sisku i drugim gradovima. I što reći, evo ova pjesma zadnja koju ste čuli, nju smo uglazbili sami, odnosno napisao je Bruno. I onako to je naša poveznica sa Marijom. I evo, hvala vam svim još jedan. Hvala lijepo Marinoj Legiji. Bilo je zaista impresivno. U jednom momentu smo se malo zgrčili od bola, ali nakon bola je došla radost. Evo, pozivam naše djelatnike, odnosno naše goste, bolesnike, da dadu Marinu Legiju. Nadam se da su spremni. Marina Legija.